Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Dragi prijatelji, da bi mogli dobro razumjeti evanđelje koje nam donosi dvije Isusove prispodobe o izgubljenoj ovci, o izgubljenoj drahmi, valja uzeti u obzir kontekst u kojem Isus priča te svoje prispodobe. I u prvoj rečenici evanđelja nam se taj okvir otkriva. Kaže Luka, evanđelist, okupljahu se oko Isusa svi carinici i grešnici da ga slušaju. I stoga farizeji i pismoznanci mrmljahu. Dakle, imamo dvije skupine ljudi. Jedni su radosni zbog Isusovih riječi, oduševljeno ga slušaju, to su carinici i grešnici, a drugi su nezadovoljni, mrki, mrmljaju. Isus boravi s grešnicima, s carinicima i ne samo da ih uči, nego on i blaguje s njima za istim stolom. Isus Krist je onaj koji je poslan da ide svakome čovjeku i da prašta svakome. I zato je došao zbog grešnika i želi da grešnici prepoznaju svoju situaciju izgubljenosti. Jer kad to spoznaju, onda mogu promijeniti svoj život. I to je Isusu povod da priča o Božjem milosrđu. I Lukino evanđelje pogotovo tu temu ističe. Isus nam donosi priču o 100 ovaca, na sigurnom su, dobro im je, i jedna se ovca gubi, luta, odlazi. I taj pastir traži tu izgubljenu i raduje se. Kad je pronađe, stavlja je na svoja ramena i vraća je u zajedništvo ostalih ovaca. Mi smo se možda navikli na ovu priču, ali to da pastir ide tražiti jednu, a ostavlja 99, je pomalo suludo. Jer puno, puno više vrijedi ovih 99. I zašto njih ugroziti zbog jedne? Pastir, neki obični pastir, ne bi išao po tu jednu. To je nelogično. Nema smisla. Ali zato Isus i priča ovu priču. Jer želi da naučimo nešto od Božje logike. I onda se ovo može odnositi konkretno na mene. I ako mi se nekada čini da ne vrijedim nešto puno, da se ne isplati mene tražiti, i onda ako me nitko drugi ne bi tražio, Isus kaže, ja ću te potražiti. Čak ako i ti misliš da ne vrijediš ništa, meni si vrijedan. I ja ću te pronaći, bez obzira na sve. Zato možemo reći da za Boga u kojega mi vjerujemo nema izgubljene ovce i nema otpisanih. I Gospodin ne poznaje beznadne slučajeve. To je srž Isusove poruke. Bog ide prema tebi iako si zalutao. Bog te traži ako si se izgubio. On ne čeka, on neće mirovati dok te ne nađe. I to ovdje u Međugorju možemo čuti. Tolike životne priče i svjedočanstva gdje ljudi kažu, ovdje me to Božje milosrđe dotaklo, promijenilo, a moj život je prije toga bio lutanje, bio je katastrofa. Bogu nijedno tlo nije prljavo i prašnjavo, a da te ne bi našao i podigao.
i Božja ljubav ne poznaje daljinu. Mi znamo od početka Svetoga pisma, Bog je onaj koji traži, kaže nakon što je Adam pao u grijeh, Adame, gdje si? Zašto si se izgubio? I mi kad slavimo i dok slavimo Svetu Euharistiju, to je svaki put Božji dolazak k nama. Bog nas traži u našim situacijama izgubljenosti. I Bog se raduje. Bog se raduje. Ima jako puno žalosnih kršćana, zamišljenih kršćana, depresivnih kršćana. A Bog se raduje. I poziva i nas u tu radost. I zato bi mogli reći da je Bog i slab na čovjeka. I zato mnogi kažu, ako bi nam ostalo od evanđelja samo ovo zapisano o izgubljenoj ovci, o izgubljenoj drahmi, onda pogotovo prispodoba koja poslije njih slijedi o izgubljenome sinu i milosrdnom ocu, čini nam se da bi u te tri priče stalo čitavo Isusovo poslanje. Da nam Isus to još bolje pojasni, priča još jednu priču. Žena izgubi drahmu, novčić, dragocjen i ona sve čini da je nađe. Čisti kuću, sve izokreće i kad je nađe, raduje se, opet radost. Kršćani, radujte se. I ova žena priređuje slavlje, poziva svoje prijateljice. Isus je vidio kako ovi farizeji koji su se smatrali pravednima osuđuju grešnike. I to je u njemu izazvalo neki sveti gnjev. I zato namjerno govori o tim drahmama, o novcu, jer one su na sebi imale sliku grčkog božanstva. Isus ih time opominje. Pa zar ne znate da je svaki izgubljeni čovjek slika Božja i da je zbog toga neizmjerno vrijedan i da se isplati svakoga čovjeka potražiti? Zato nam ovo evanđelje poručuje da smo vrijedni i da nas Bog ljubi. I onda ljubav prema onome tko je izgubljen, ljubav koja vidi vrijednost i u onom čovjeku koji je izgubljen, to je milosrđe. I to je srce Lukinog evanđelja, kad Isus kaže: budite milosrdni kao što je vaš Otac milosrdan. Možemo još kratko na koncu ovu Isusovu prispodobu duhovno čitati. Dogodi se nekada da u našem životu je jedan dio, mali dio moga unutarnjeg svijeta izgubljen ili bolestan, jer nam oduzima previše snage i vremena i često nas to nešto jako iscrpljuje. Primjerice, mogu biti u miru s većinom ljudi oko sebe. No ako postoji jedna osoba s kojom imam težak odnos, to ponekad traži više pažnje i rada da bi se taj odnos popravio s tom osobom, nego za sve ostale međuljudske odnose u mom životu. Ono što je u nama izgubljeno ponekad boli, uzrokuje teškoće, probleme na svim ostalim područjima života. I zato je važno posvetiti osobitu pažnju da dovedemo u red i taj mali dio, taj jedan odnos međuljudski.
Jer tada nam postaje lakše sve drugo održavati u svom redu. Evo, zapitajmo se večeras, ima li takvih dijelova u našem srcu koji su još uvijek u tami, koji su izgubljeni, gdje Božje svjetlo još nije došlo, gdje Božja milost još nije prodrla. Molimo za milost da možemo pronaći ono što je u nama izgubljeno, kako bi u miru i otvorenih srdaca nasljedovali Isusa. Svaki put kad se vratimo njemu, kad se vratimo Gospodinu i po sakramentu ispovjedi, koja ovdje u Međugorju ima važno, ako ne najvažnije mjesto, jer svaki je taj povratak radost, to je veselje. Ne samo za Boga Oca, nego Isus kaže, raduje se čitavo nebo. Evo, zato zahvalimo Bogu za te situacije u kojima nas pronalazi i vraća sebi i ponovno nas grli svojom milosrdnom ljubavlju. Amen.